Dakle, moja je mudrost doista iznad svake sumnje. Nije li to utješno? To znači da je mudriji od đavla. To izmiče ljudima koji vjeruju u vječno prokletstvo. Oni misle da je đavao mudriji od oca, bar djelomično. Ja kao netko tko se bavio šahom, ja bi to ovako oslikao. Igraju šah svemogući Bog, moj otac i đavao. I moj otac je pobjedio 7-4 i 3 remija. Kao pobjedio? Ne, nije izgubio, da je samo jedan remi izgubio je. Što je izgubio? Savršenstvo. Nije pobjeda da svemogući Bog pobjedi đavla u šahu. Vi koji ne znate šah, ne znate da je to utemeljeno na računanju, na dubini proračuna. Nije pobjeda da on dobio 7-4. Poraz je da je uopće promislio itko da će biti remi. To je poraz. Ne može biti remi. Ovaj izračunava fantastično. Jeste razumjeli? Ovaj vidi malo 3-4 kombinacije, to se zove stablo računanja. A ovaj vidi, hvala tebi Isuse, sve.